Po drugi put se nalazimo ovdje na Mirogoju. Prethodne dvije godine razlog je bila korona jer nismo mogli prisustvovati na komemoraciji na Bleiburškom polju. Ove godine su druge prilike, to jest zabrana austrijske vlasti da se na Bleiburškom polju održava komemoracija. Zato smo organizirali misu u mjesnoj crkvi u gradu Bleiburgu, gdje smo također položili vijence u ime počasnog Bleiburškog voda i veleposlanik Republike Hrvatske, Republici Austriji na Bleiburškom polju. Drago mi je da je danas prošlo sve u najboljem redu. Nadam se da će isto tako biti na Udbini, na Svetoj misi, gdje ćemo prisustvovati kao i prošle godine molitvi za duše naših braće i sestara koji su bez suda i sudišta, kao što sam rekao, na bestijalan način pobijeni poslije završetka Drugog svjetskog rata, kada je u Europi već vladao mir. Naši ljudi su morali prolaziti križne puteve i gdje je stotine tisuća nevinih, kako zarobljenih, razoruženih vojnika, tako i civila, djece, žena, staraca, za čije se grobove i dan danas ne zna. I zato naša je dužnost da molimo za njihove duše, jer oni to i zaslužuju.